Nisam zaboravio pitati, ali ostavio sam to možda i za ove posljednje rečenice. Nakon svega što ste nam rekli, pitanje licence ni u kojem slučaju ne bi smjelo biti upitno u ovom idućem razdoblju koje je pred nama, iako se neke tehničke stvari moraju napraviti. Jučer sam pričao sa direktorom Galićem o tome, mislim da u roku par tjedana je ta stvar, taj problem otklonjen. To su naslijeđene stvari koje mi rješavamo, znate, a to sam proces licenciranja nikom nije interesom, niti ligi u kojoj se natičemo, niti Osijeku, da se to ne završi pozitivno. A imamo znanje i snage da to završimo, tako će biti. Ne moraju strahovati, naši navijači ne moraju strahovati da Osijek neće imati licencu za sljedeću sezonu.